Kao ni čovječa dok je to što je. On je predsjednik Hrvatskog narodnog sabora, vijeća, predsjednik HDZ-a. To je što je, dok je. Isto vrijedi i za Bakira Izetbegovića u određenoj mjeri. Što kažete? Mada njegova pozicija među bošnjačkim narodom nije toliko prominentna kao ove dvojice među Srbima i Hrvatima, ali je sugovornik. Okay. Ja bih rado tu vidio, dakle, kao nekakve jamce. I predsjednika Vučića. Imat ćemo mi nesporazuma, ali idemo vidjeti što možemo napraviti u Bosni da ostane čitava. I Erdogan, predsjednik, koji nije Europska unija, to je on drugi politički režim, on nije demokratski kao naš, ali to je njihovo pravo, dakle ja to prihvaćam i poštujem. Jedino u takvom ambijentu se može naći zadovoljavajuće rješenje. Dakle, da svaka strana, to su tri etničke strane, ima nekoga kome vjeruje i da je s druge strane netko kome baš nije da potpuno ne vjeruje. Ali na kraju kraja nije ni bitno. Ne znam ja koliko Bošnjaci vjeruju u Vučića, ali Srbi mu vjeruju. To mi je dovoljno. To je poslovna dilema. Premijer se neki dan pitao zašto govorite o usklađivanju politike oko pitanja BiH i zašto ste promijenili mišljenje kad ste nekada hodali na predizborne skupove. To je poznata stvar, ne. To je apsolutno poznata stvar da sam ja dok je on bio drugorazredni diplomat. Drugorazredni znači druge razine, ne. Drugorazijski diplomat. Ja sam bio politički lider, dakle, sa velikim mandatom i podržavao sam to dok nisam i kad nagao, ali i oprezan, shvatio o čemu se radi. I rekao, ok, budući ćemo ovako. Neka premijer odgovori zašto daje u Briselu izjave koje idu na štetu Hrvata. Govorimo, dakle, o tome da držimo zajednički front, ne s tenkovima, nego u stavovima. I svaka naša svađa u Hrvatskoj izaziva kiselinu i mučninu u Mostaru i Širokom Brijedu. I Vitezu. Ne vole ljudi to gledati. Samo bih vas zamolio vaš komentar na visok broj dnevnih ovih slučajeva. Preko 6000, mislim da je to rekord. Koliko od tog broja ljudi su ljudi koji se nisu cijepili? Ne, to bi bilo zanimljivo za vidjeti, nisam vidio danas. I ne samo to, nego... Nije objavljeno. Dakle, da, to je užasno važan podatak. Dakle, naravno, to je ogromna većina. Ja sam cijepljen, ja mogu prenijeti bolest. Ali ako ste vi cijepljeni, nije nam ništa. Dakle, cijepite se protiv gripe. Sve ukazuje da bi ove godine, to vam ne bih ja trebao govoriti, moglo biti zeznuto. Naročito zato što je živčana jer jednu godinu preskočila. To su isto neki organizmi, dakle, oni traže svoje tržišnje. Gripa, da, virus gripe. Prošle godine nije bilo gripe. Dakle, ove godine, s obzirom da više nema tako restriktivnih mjera, gripa će se sigurno vratiti i taj soj bi mogao biti nezgodan. Dakle, to je važnije od ove priče o tome koliko se danas ljudi razbolilo. Ja s njima suosjećam, a s druge strane moraju se cijepiti. Dakle, ljudi i umiru, dakle, i ako je ovo borba protiv smrti kao pojave, a za vječni život svih, tog nema. Dakle, to se neće dogoditi. Cijepimo se i onda se može razboljeti, ali blago. E sad, ako neko ima puno godina i neke druge probleme, dakle, sa zdravljem, a svatko ima u tim godinama, i ako se svejedno cijepio, i ako je preminuo, to se događa. Dakle, ti podaci su, oni u stvari navode na potpuno krivi zaključak i uopće više ne znam zašto se javnost tlači s tim podacima. Dakle, bude li, dakle, zaista, ako dođe do toga da toliko necijepljenih ljudi poboljeva sa simptomima i da su bolnički sustavi zakrčeni, ja se pitam šta će reći oni koji su se cijepili, koji bi željeli da taj sustav bude konačno dostupan. Dakle, opet sve iz početka. Ali siguran sam da ćemo pomoći tim ljudima koji bez obzira što se nisu cijepili su naši sugrađani i ljudska bića i opet ćemo morati ići iz početka što se bolnica tiče, ali javnosti, maske, to ne. To ne prihvaćajte, drage Hrvatice i Hrvati. Bio sam dom ove godine prošle za to. Postavljao sam neka pravna pitanja, ali što se mjera tiče, nikakav komentar. Ovo sada nema veze s mozgom. Dakle, u ovoj cijeloj priči duboko poštovanje i naklon znanstvenicima koji su razvili cijepilo. Brzo, to kod nekih stvara nepovjerenje, ali to tako u stvari izgleda kad god je neko bolesan duže vremena, on je stalno u nekoj borbi, u nekom tunelu, u potrazi za rješenjem. Ali mi to ne vidimo, kao sugrađani i susjedi. Ali kad je cijela nacija u tome, onda vidiš kako to izgleda, dakle kad svi iščekuju čudo. I čudo se dogodilo. Cijepivo je razvijeno. Najpametniji među nama, na temeljima i tuđeg rada i tradicije su razvili nešto. Sve ovo drugo je mambo džambo. Dakle, neodgovorno, kukavičko zaluđivanje, manipuliranje samim sobom i građanima. Jer ni oni koji donose te mjere u stvari ne znaju gdje im je glava. Moj mali opet ne ide u školu. Uskoro će maturirati, ne znam da je za školu.